Dobro večer poštovani gledateljice i gledatelji, dobrodošli u emisiju Svakodnevica. Večerašnja tema je Svjetski dan srca, koji je sutra u četvrtak, a s nama je naša gošća je Borka Pezo-Nikolić, kardiologinja. Dobro večer. Dobro večer, hvala lijepa na pozivu. Evo, moje prvo pitanje za vas je, sutra se znači obilježava Svjetski dan srca, kako Hrvatska stoji sa kardiovaskularnim bolestima? Ovako, Hrvatska se baš ne može pohvaliti po tome da ima najmanji broj kardiovaskularnih bolesti, iako što se tiče kardiovaskularnih bolesti, to je uistinu problem cijelog svijeta, tako da mislim da je Hrvatska kuća srca jučer baš objavila podatke za Hrvatsku koliko imamo pobola od kardiovaskularnih bolesti, pa je to negdje oko 500 ljudi na 100.000 i dosta smrti isto tako u proteklom razdoblju, pa negdje čak i do 40% smrtnosti, znači populacije, otpada na kardiovaskularne bolesti. Znači to su srce, krvne žile, ali tu je naravno zbrojeno i sve što se tiče mozga, krvnih žila u mozgu, moždanog udara i tako dalje. A što je vas privuklo da se bavite baš kardiologijom? Pa ne znam, kao i često u životu, tu je niz slučajnosti, tako da definitivno sam se željela baviti nečim invazivnim, volim rad u sali, volim intervencije i onda iz grane interne medicine kardiologija je jedna od onih koje pružaju najviše takvih mogućnosti. Ko su najčešće pacijenti vaši? Se radi o starim osobama? Pa ovako, obzirom, znači ipak kad govorimo o populaciji, znači pobola kardiovaskularnih bolesti, ipak je tu riječ o zrelijoj i starijoj populaciji. Kad govorimo o onom užem području problematike kojim se ja bavim, to su srčane aritmije, tu imamo i dosta mladih ljudi, ali najčešće je to riječ u stvari o benignim aritmijama, o aritmijama koje neće dovesti do smrtnog ishoda uglavnom i koje mi danas suvremenim elektrofizijom biološkim metodama uspješno liječimo. Eto sam vas baš htio pitati kako zapravo Hrvatska stoji s primjenom tih novih medicinskih znanja. Pa mislim da smo sada, odlično pozicionirani. Znači prije 10 godina je to bio jedan početak i nismo se mogli pohvaliti niti velikim brojem laboratorija, niti liječnika koji se bave tako jednom užom u stvari specijalnošću iz područja kardiologije. Međutim, danas u Hrvatskoj ima mnogo centara, više centara koji se bave invazivnim liječenjem aritmija. Što vi mislite koliko je bitan rad tipa Ministarstva zdravstva i donošenje nacionalnog plana za prevenciju kardiovaskularnih bolesti da bi se pa, i to ovako, dodatno to je znači... Jako, znači to je jako bitno, uopće to pitanje je nešto što ne može ići samo u niti u razinu, ne znam, države, ministarstva, već jednako tako treba ići i u kategoriju liječnika, medicinskog osoblja, u principu edukacije pacijenata. Znači ono što i to bi trebali biti nekakvi vjerojatno i nacionalni programi, ali na neki način ono što bi trebalo kretati od osnovne škole. Znači kako u osnovnoj školi bi trebali kretati vjerojatno i edukacija iz temelja, oživljavanja, od toga, od rizika, kakva prehrana, bavljanje fizičkom aktivnošću. Mislim da je to ono sve što govorimo kad govorimo o preventivnoj medicini, ona bi u stvari trebala zadirati već u područje, u razdoblje dječjeg vrtića i osnovne škole. Tako da ti programi su nešto što je dosta široko, ne možemo sad već govoriti, mi govorimo o zreloj populaciji koja je u principu zdravstveno neuka. Tako da je to naš temeljni problem što nemamo nemamo razvijenu zdravstvenu kulturu. Tako da pacijenti nerijetko ne znaju niti postaviti pravo pitanje, niti nas razumiju, moramo znati jednako tako da mnogo dijagnoza danas niti nema pravu riječ u hrvatskom jeziku, imamo latinske riječi ili riječi koje smo iz latinskog izveli nekako na hrvatski jezik, tako da ljudi u principu ni ne razumiju kad im kažemo što im se naravno razumiju riječi poput evo tlak i možda infarkt, rak i tako. To su pojmovi, to je granica koja je najčešće zastrašujuća, ali postoji niz drugih dijagnoza koje ne moraju biti toliko zastrašujuće, a ipak bi ljudi trebali znati i u konačnici zdravstvena kultura ide u onom smjeru preventivne medicine. Evo, možemo specifično za aritmiju. Znači, vaša udruga Ritam srca. Možete nam objasniti, evo, ako ljudi ne znaju što je aritmija zapravo, za lajke, i što uzrokuje aritmije? Ovako, teško je to naravno odgovoriti u jednoj rečenici. Aritmije možemo podijeliti na one koje su
bezopasne ili manje opasne. Možemo ih podijeliti isto na nekakvu našu evo svakodnevnicu, kako se zove vaša emisija. Znači svako od nas povremeno u životu ima poneki srčani preskok koji izlazi malo iz voznog reda i to je u stvari normalno. Jel? Čak vjerojatno japanska željeznica ponekad zakasni, tako i naše srce preskoči. I to nije ništa što spada u značajnu patologiju. Također postoje aritmije koje isto tako mogu biti nelagodne, ali nisu životno opasne, što sam rekla, i mogu se sasvim lijepo izliječiti, ali onda naravno postoje aritmije koje izlaze iz bolesnog srca. Znači nama kardiolozima u principu je vrlo važno vidjeti kakvo je srce, kakav je srčani mišić, je li on zdrav ili je bolestan. To znači je li taj srčani mišić možda prebolio infarkt srca ili je došlo do upale srčanog mišića pa se srce proširilo i nije više, nema takvu kvalitetu mišićne strukture, aritmije u takvom srcu mogu onda biti životno opasne. Znači jako je važno vidjeti je li aritmija spada u kategoriju bezopasnih aritmija ili ovih sasvim nevinih srčanih preskoka koji nam se događaju svakodnevno kod nekih uzbuđenja, stresnih situacija, ili je riječ o bolesnom srcu. U takvom slučaju svaka aritmija može biti jako, jako opasna. I osim toga, ono što je najčešća aritmija u populaciji, to je fibrilacija atrija. Evo, opet jedna latinska dijagnoza. Mi u principu imamo treperenje pretkljetki, tako da ne znam je li bi to bilo još gore za ljude, još manje razumljivo, pa tako možda bi bilo dobro promovirati pojam fibrilacija atrija. To je pojam koji će se naći i u literaturi. Znači, iako neko stisne na Google atrial fibrillation, pa tako će naći u tom smislu, što ljudi najčešće posegnu za takvom informacijom, to je u stvari aritmija koja je učestala u zrelijoj i starijoj populaciji. Posljedica je naravno stila života, neliječenog tlaka, povećane tjelesne težine, smanjenog kretanja, ali što je važno, mi danas i tu aritmiju možemo uspješno liječiti tom metodom ablacije, znači intervencijskom elektrofiziološkom procedurom, ali ono što je jako važno, moramo procijeniti treba li ta osoba dobiti lijek za razređivanje krvi. Znači ta aritmija diže značajno rizik od moždanog udara. I to je u stvari, zato je važno vidjeti, to krećemo prvo od obiteljske medicine, znači naših liječnika obiteljske medicine koji su na neki način kontaktni liječnici koji imaju uvid u sve kartone i prvi su koji vide pacijenta, a onda naravno i edukacije pacijenata koji bi trebali znati palpirati sebi puls, vidjeti je li on ritmičan, nije i tako dalje. A postoji metoda nekakvom operacijom, slično kao nakon srčanog udara, ugrađivanje stenta? Da, to je upravo ovo što sam rekla, znači taj dio se zove invazivna, znači invazivna elektrofiziološka medicina, elektrofiziologija srca. To znači da mi jednako kao i kolege koji liječe infarkt pa stavljaju stentove, mi sa kateterima ulazimo također u srce i onda tamo interveniramo na mjestima gdje trebamo, jasno to ovisi o vrsti aritmije. Ali danas sve više ljudi zna za to i nerijetko kad pacijenti dođu u našu ambulantu onda pitaju doktorice, ne znam, mogu li ja ići na ablaciju, jer su već, i to je u stvari je na nekakav način cilj i udruge i širenja znanja i ovakvih emisija i tako dalje, da bi pacijenti dobili taj pojmovnik i da u stvari znaju onda pitati, tražiti jesu li oni optimalni kandidati za takav način liječenja. Evo, možete nešto reći o ovoj akciji sutra? Imate edukativni panel. Pa da, mi smo u suradnji na poziv, znači Poliklinike Aviva, u stvari sutra organiziramo jedan edukativni panel za pacijente i oni koji su članovi naše udruge Ritam srca su pozvani i jednako tako pacijenti, kardiološki pacijenti Poliklinike Aviva, ali to je nešto što je nekakav naš početak u stvari rada. Mi imamo ideju nekako širiti takav način kao udruga načina funkcioniranja i nekakvim javnim
edukacijama, odnosno želimo omogućiti pacijentima da možda liječnike iz samog područja aritmologije, čime se mi bavimo direktno, u direktnom kontaktu, mogu pitati sve ono što ih zanima. Sutra ćemo tamo biti ja kao predsjednica udruge, do predsjednik profesor Šime Manola, koji je inače i predsjednik radne skupine za aritmije Hrvatskog kardiološkog društva, i naš drugi dopredsjednik gospodin Tomislav Hujić, koji je pacijent. Tako da u stvari on će iz te perspektive moći govoriti o problemu aritmije. Možda ćemo se najviše osvrnuti na fibrilaciju atrija, ali naravno i na sve ono drugo što će ljude koji će doći zanimati. Ali kažem, nadam se, ovo je samo početak, da ćemo mi ovakve akcije raditi i dalje u sklopu djelovanja udruge Ritam srca. Znači, rekli ste da nam fali općenito u društvu zdravstvene pismenosti. Apsolutno. Ali tu je bitna je i samo povjerenje liječnika, medicinskih sestara i pacijenata, da ako dobe određenu terapiju, neke lijekove, da se toga drže. Pa gledajte, sad ima problema sa povjerenjem u tom aspektu, i pogotovo sad kako je bila pandemija i ljudi se neki nisu htjeli cijepiti, a cijepljenje je bitno za osobe koje su oboljeli su od ovih bolesti. Pa ovako, cijepljenje je bitno za sve. Naravno, znamo da je bio određeni broj ljudi koji nisu bili skloni cijepljenju, sve je to razumljivo. Jel? Svako je od nas ima nekakav svoj način razmišljanja, neke svoje strahove i ideje što možda za njega nije dobro. Što se tiče povjerenja, naravno da tu je najvažniji dio komunikacije. Koliko ste vi kao liječnik ili medicinska sestra, medicinski tehničar, kakve su vaše komunikacijske vještine? Na temelju toga u stvari počinje se razvijati povjerenje. Ako vi samo šutite, dođe vam pacijent, pa gledate u papire i tako dalje, to je ono što sve mi studente učimo, da tako baš ne smiju, jel, da raditi, nego da moraju gledati čovjeka u oči, pitati ga kako ste, kako se osjećate. Mi nekada zaboravljamo možda na taj dio, i tu u stvari počinje i otvaranje pacijenta i on vas počne slušati. Ali moramo isto tako znati da, evo, ja mogu reći iz osobnog iskustva, kad sam ja pacijent, da postoji nekada komunikacijski šum. Jednostavno, stres koji imate u tom trenutku vam onemogućuje da vi adekvatno čujete što vama liječnik govori. Onda tu najčešće postoji sestra, filter, koja onda doda malo pa pomogne i tako dalje, ako pacijent izađe ustrašen. Ali kažem, temeljno bi bilo opustiti pacijenta i omogućiti mu u stvari da adekvatno čuje informaciju. U tom trenutku više ne bi trebalo biti, ako smo dovoljno lijepo i dobro razjasnili o čemu se radi, ljudi ipak imaju povjerenje, uzimaju terapiju i ne mogu reći da se meni recimo osobno vraćaju pacijenti u ambulantu kada dolaze na nekakve kontrole, da ne uzimaju lijekove. Ljudi ipak ono što smo im sugerirali na neki način i uzmu. To je super. Evo, možete da, evo, koje, neke savjete koje bi se trebao svaki pojedinac držati, neovisno je li dijagnosticirano da ima neku bolest kardiovaskularnu, da bude zdravo, da ima zdravo srce i krvožilni sustav. Gledajte, savjeti su uvijek ti koji održavaju zdrav život, su uvijek za svakog pojedinca najteži. Naravno, tu je adekvatno bavljanje fizičkom aktivnošću i razmišljanje onoga što unosimo u sebe od prehrane. Evo, bio je prijašnji gost, jel da, tako da je ta jedna razina isto tako opet zadire, nažalost, u nekakav problem naše razine kulture unutar našeg naroda. Mi se u principu malo bavimo sportskim aktivnostima, nemamo takav način možda života, možda smo skloni, ne znam, sjediti u kafiću, pa popiti, pojesti, pušiti i tako dalje, i to je nekakav način druženja, dok će možda neki drugi narodi mnogo više to vrijeme koristiti u fizičkoj aktivnosti. Naravno da kad govorimo o fizičkoj aktivnosti, nema tu ekstrema. Mene znaju pitati ljudi, pa ja imaju bolesno srce, na primjer teško bolesno srce, znači sad ovdje ne govorimo o velikom dijelu populacije, nego jednom manjem broju ljudi koji imaju stvarno srčano oštećenje. Srčani mišić se neće oporaviti kao, ne znam, mišić biceps, ne znam, dizanjem utega, jel da, ili nekakvim fizičkim naporom. To će da pače za jedno srce koje je bolesno, neće biti dobro, jel? Znači, ljudi uvijek trebaju se baždariti u okviru nekakvih svojih mogućnosti. Nije dobro nikada netko odjednom sa 50 godina, koji je do tada živio potpuno samosjedački način života, bio za kompjuterom,
pušio i tako dalje, e sad odjednom odluči preintenzivno se baviti sportom. Znači sve to isto tako treba biti umjereno, ali ono što naravno jest, to je promjena nekakvog stila života, ali to je uistinu jako, jako teško. Zato kažem, mislim da mi kao narod trebamo otići već sada, početi mijenjati one korake, a to je kad krećemo od vrtića, od mijenjanja životnih navika, i kad budemo djelovali na tu generaciju koja sada dolazi, možemo očekivati kroz 10-20 godina da će se stvari izmijeniti na bolje. Hvala vam puno što ste podijelili s nama vaše znanje i što ste bili moja večerašnja gošća. Hvala vam lijepa na pozivu. Poštovani gledatelji, evo, uzet ćemo kratki predah, ostanite uz nas.